Varaždinska županija 2020. postala je vlasnik dvorca Šaulovec u Črešnjevu, a ovo će impresivno zdanje biti prenamijenjeno u sjedište Europskog centra za darovite, Centra izvrsnosti Varaždinske županije, no dug je put do potpune obnove. U trenutno stanje uvjerili su se županijski vijećnici koji su Šaulovec obišli u pratnji župana Anđelka Stričaka, njegove zamjenice Silvije Zagorec i pročelnika za prosvjetu, kulturu i sport Miroslava Huđeka. Namjera nam je bila upoznati sve vijećnike sa stanjem ovog dvorca. Isto tako nam je namjera ove godine zamijeniti stovanjsku stolariju. Vidjeli ste da dvorac dalje ne propada. Dvorac sam po sebi nije u prelošem stanju s obzirom da dugo nije unutra niko bio, ali pravo stanje stvari će se vidjeti kad se otvore zidovi i kad krene sanacija. Najprije ovaj kompleks moramo očistiti da uopće vidimo kako to izgleda. U tijeku je izrada idejnog rješenja koje će biti gotovo do 1.8. a u 9. mjesecu bit će predstavljen i poslovni plan ovog kompleksa. Taj kompleks je usko vezan na naše programe koji se odvijaju u našim centrima izvrsnosti. Kako je istaknuo pročelnik Huđek, budući talent centar temelji se na 4 perspektive: znanje, kultura, priroda i turizam. Sama obnova provodi se u 4 projektne cjeline koje obuhvaćaju obnovu i rekonstrukciju dvorca, zgradu uprave, pomoćne zgrade i obnovu okoliša. Paralelno s obnovom dvorca provodi se i zaštita pokretne imovine koja je zatečena u dvorcu, pa se u ovoj godini nastavlja i s restauracijom namještaja. U ovom trenutku rade se hitne intervencije. Prošlu godinu to je bilo krovište, sad je to vanjska stolarija, da se objekt zatvori, da nema nikakvih više prokišnjavanja ili nešto što bi moglo dalje raditi štetu na samom projektu. Nakon toga mi i u ovom trenutku imamo projekt, imamo natječaj na kog smo se javili za projektnu dokumentaciju što se tiče sanacije, energetske sanacije i rekonstrukcije same zgrade, i čekamo povoljan ishod, ali nakon toga i u ovom trenutku na sve natječaje koji će postojati mi ćemo se javljati. Kada projekt zaživi, u dvorcu će između ostalog biti smješteni praktikumi za STEM područje, učionice umjetničke tematike, kao i učionice znanstveno-tehničke tematike s pripadajućim kabinetima te velika višenamjenska dvorana. Praktikumi će biti moderno uređeni i opremljeni najsuvremenijim tehnologijama.